Slušao sam sada premijera i moram reći da kad ga slušam kako je sve ovako lijepo i bajno, pa moram jednu reći našu krajišku poslovicu, lijepo ga je slušati, da ga ne znam, na rane bi ga privijao. Šta hoću reći? Hoću reći da se apsolutno ne slažem, znači, s njegovim obrazloženjima ovdje koje je on iznio. Praktično ovaj budžet koji smo imali prilike da sad čujemo njegovo obrazloženje, on oslikava viziju ljudi koji vode Federaciju Bosne i Hercegovine. Iz te njihove vizije vidi se i kakva je vizija Krajine, koja u ovome budžetu je zastupljena ispod svakog minimuma. Kolega je malo prije govorio i spominjao ovaj plan kapitalnih investicija. Ja sam ih ovdje nabrojio 52 u vrijednosti preko 4 milijarde konvertibilnih maraka samo u jednoj investiciji koja se tiče hidroelektrane Kostela, kojoj se treba proširiti kapacitet, u tom dijelu se spominje. Znači, u 52 investicije samo u tome dijelu.